Dobar večer, dragi prijatelji Vaterpola. Lijep pozdrav iz Zagreba sa plivališta Mladosti, gdje očekujemo početak utakmice Jadranske Vaterpolo lige 10. kola između domaće Mladosti i gostiju Jadrana iz Herceg Novog. Rekoh, ovo je 10. kolo. Već je odigrana jedna utakmica između Branika i Budve. Budva je to riješila u svoju korist 15-8. A od večerašnjih susreta izdvojili bi utakmicu, ovu koju ćete gledati uz pomoć Furki Sporta i moje malenkosti Siniša Gazivoda. To je Mladost Jadran Herceg Novi. I utakmica koja je još zanimljiva večeras je Primorje i Mornar iz Splita. U tijeku je predstavljanje igrača Jadrana. Pa evo da i mi nabrojimo igrače. Ali prije toga da pogledamo tablicu. Znači, večeras igraju četvrtoplasirana Mladost i petoplasirani Jadran. To su dvije momčadi sa 7 pobjeda i 2 poraza. Momčadi koje će se boriti za Final Four koji se igra na proljeće. Evo da pročitam i sastav Jadrana. Kandić, Bitadze, Popadić, Četiri, Kovačić, Kapetan, Vidović, Moskov, Baničević, Sarić, Latinović, Sekulić, Giga, Pješivac, Popović i Ukropina. Trener je Gojković Vladimir, a pomoćni trener Radanović Petar i evo da ispomenemo i liječnika Mihajlović Dejan. Sastav Mladosti, 1 Marcelić, 2 Bukić, 3 Ivan Milaković kapetan ekipe, 4 Lončar, 5 Martinić, Živković, Capan, Kristijan Milaković, Pavičić, Ivan Živković s brojem 10, 11 Ante Vukičević, 12 Gagulić, 13 Pisk i 14 Josipović. Trener Mladosti je Vjekoslav Kobešćak. Pomoćnik mu je Hrvoje Hrestak, a fizioterapeut Damir Luketić. Ljudi u bijelom, sudci su sudac A. Štampalija iz Tribunja i sudac B. Franulović iz Rijeke. Gosti iz Herceg Novog također imaju 7 pobjeda i 2 poraza do sada u 9 utakmica. Možda jedna istaknuti možda treba jednu od tih utakmica, to je pobjeda na domaćem plivalištu u Igalu 7-6 protiv Mornara. Iz tablice se vidi da su Mornar, Jadran Herceg Novi i Zagrebačka Mladost 3 kandidata za najvjerojatnije 2 mjesta u završnici ove Triglavi Jadranske Vaterpolo lige. Nekako bi rekli da su Primorje i Jug jedan razred za sebe, a ove tri momčadi će u međusobnim susretima odlučivati ko će se njima priključiti na Final Fouru. Stoga mislimo da će i večerašnja utakmica biti zanimljiva za gledanje. Očekujemo dobar i brzi vaterpolo. Do samog početka ostalo je još par minuta, igrači će se još malo rasplivati, početne sedmorke i raspucati, golmani razbraniti i onda kreće utakmica. Do samog početka utakmice volio bih spomenuti i trenere obiju momčadi, radi se o vaterpolo legendama Mladosti i Jadrana. Od Mladosti to je Vjeko Kobešćak, 40-godišnji trener Mladosti sa već pozamašnim trenerskim iskustvom. A njegov suparnik je Vladimir Gojković, također legenda Jadrana, nešto mlađi, 32 godine
i trener Jadrana zadnjih godinu dana, s kojim je već uspio osvojiti i Kup Crne Gore. Oba dva trenera su nositelji srebrnih olimpijskih medalja. Vijeko iz 96. s Hrvatskom osvojio u Atlanti, a trener Gojković 2004. u Ateni također osvojio srebrno olimpijsko odličje. Vjerujem da su većinu svog igračkog znanja prenijeli na svoje današnje igrače i da ćemo gledati dobar i kvalitetan vaterpolo. Mladoš će napadat s lijeve na desnu stranu, imaju bijele kapice, a Novljani su u plavo-žutim kapicama i napadat će s desna na lijevo. Za goste iz Herceg Novog počet će branit Kandić, tu su još Pješivac sa brojem 12, broj 8 Sarić, broj 5 Vidović, 4 kapetan Kovačić Željko i broj 10 Sekulić Luka, inače najbolji strjelac Jadrana Herceg Novog u ovogodišnjoj Trigavi Jadranskoj vaterpolo ligi sa 20 golova. Utakmica je počela. Luka Bukić je doplivao do lopte brže od Popadića. Mladost ima prvi napad. Igrači se raspoređuju u klasičnu lepezu. Na centarskoj poziciji kod Mladosti je Lončar. Vanjske pozicije Kristijan Milaković, Ante Vukićević, Duje Živković. I odmah na početku isključenje igrača sa brojem 4 kod Jadrana iz Herceg Novog. Kapetan Kovačić je dobio prvu osobnu grešku. Duje Živković i pogrešno dodavanje, odnosno loše primanje lopte. Lopta izašla u goal out, napad je Jadrana. Na desnoj strani pliva Kovačić. Sekulić. Kovačić i Sekulić se dodaju po desnoj strani. Lopta je na centarskoj poziciji. Pješivac je gubi i preuzima loptu i napad kreće Mladosti. Lopta na centarskoj poziciji, Luka Lončar, zgoditak, prvi zgoditak za Mladost, postigao je Lončar. Možda da je još napomenuti u ovom uvodnom dijelu, da su ove dvije momčadi prije mjesec i pol dana već odigrale jednu utakmicu u sklopu Europskog kupa. Na ovom istom plivalištu Mladost je pobjedila rezultatom 9-6. U toj utakmici, znači prije mjesec dana, 5 golova je dao Kristijan Milaković, igrač Mladosti sa brojem 8, a kod Novljana najviše golova je postigao Sarić, 3 gola. Vidović sa loptom, isključenje za Jadrana iz Herceg Novog. Broj 6, Duje Živković, Gol Kovačića, izjednačenje. Žustri početak jednih i drugih. Dobra realizacija svake momčadi igrača više i rezultat je 1-1. Pavičić.
Jadran igra pressing vrlo visoko, praktički do centra. Lopta za Lončara, opet je ostao sam i to će biti 2-1. Drugi zgoditak Luke Lončara, Mladost vodi 2-1. Jadran je počeo sa vrlo oštrim presigom, ali u takvoj igri, ako lopta dođe na centarsku poziciju, pa još ako je taj centar kvalitetan kao što je Lončar u Mladosti, postoji opasnost da se desi ili isključenje ili zgoditak. Do sad smo vidjeli jedno i drugo. Jadran u napadu. Sekulić. Vidović i Sekulić su na vanjskim pozicijama kod Jadrana. Mladost se malo povukla, obrani šut Sekulića preko gola. Lopta je za golmana Mladosti Marcelića. Evo kontre, na drugoj strani je sam Luka Lončar, ispred golmana Njihanje i dijagonala u malu mrežicu. Gol 3-1 za Mladost. Mladost je uspjela iskontrirati Jadran i onda Luki Bukiću nije bilo teško zabiti gol kad se našao sam pred golmanom. Na centarskoj poziciji kod Jadrana igra Gruzijac Bitadze, mladić od 16 godina. Trenutno je u vodi. Sekulić. Sarić, Vidović, šut izvana, lopta je očešala vratnicu i završila u gol autu. U napad kreće Mladost. Na desnom krilu je Ivan Živković. Na drugu stranu do Milakovića i Ivana, pa Kristijan Milaković. Nije uspjela ni kontra ni polukontra, sada Mladost igra pozicioni napad. Povukli su se sada malo Novljani da bi zaštitili svoga beka. Međutim, ipak isključenje broja 9 Latinovića. Mladost ponovo ima igrača više. I pogrešno dodavanje Kristijana Milakovića. Pokušao je dodati na drugu stativu do svog prezimenjaka Ivana, međutim nije uspio. Kontra, pokuša dodavanja golmana u kontru, međutim malo netočna lopta i izgubljena je. Ponovo je Mladost u napadu. Sada su u plivalištu jednaki broj igrača. Evo, kontra Mladosti. Milaković, Ivan, gol. 4-1. Rezultat trenutni 4-1, vrijeme polovina prve četvrtine, 4 minute do kraja. Mladost se sada sa 2-3 napada uspjela odvojiti na 3 gola. Vidjet ćemo da li će trener Gojković ubrzo zatražiti time out, minutu odmora, ali pušta da se sada igra i dalje. Vidović dosta daleko od gola, 8 metara, odavde je teško šutirat. Ipak je pokušao i blokirao je Ivan Milaković. Ne uspio pokušaj Vidovića. Ponovo Mladost kreće u brzi kontranapad, lopta je kod Bukića. Na centarskoj poziciji Mladosti trenutno igra Gagulić, Andro. Zamijenio je Lončara. Milaković, Ivan. Luka Bukić, udarac, rekli bi u vaterpolo rječnikom, u bliži kut.
golmana Kandića. Mladost vodi 5-1. Luka Bukić, njegov drugi zgoditak na večerašnjoj utakmici. Vidović kao centralni napadač, srednji vanjski, često je kod njega lopta. Čeka da mu se neko na centarskoj poziciji otvori, to je Pješivac. Isključenje Mladosti, Jadran ima igrača više. Duje Živković je isključen. Jadran ima igrača više. Lopta ide okolo, čini mi se malo sporo. Trebala bi brže. Evo, presječeno, još je samo 5 sekundi sa igračem više. Vidović. Popadić. Popadić šut pokraj gola. Neiskorišten igrač više ekipe Jadrana. Time out je zatražio trener Mladosti, Vjekoslav Kobešćak. U isto vrijeme je isključen igrač Jadrana, broj 3, Popadić. Česta situacija u vaterpolu kada se promaši šut, u povratku igrač lovi kontru, povlači se i biva isključen. Mladost u napadu s igračem više. Ivan Živković. Na drugu stranu do Martinića. Živković, Martinić na krilu, na stativu, lijepo. Lijepo, na prvu stativu, Andro Gagulić, zgoditak za Mladost. Mladost 6-1. Dvije minute do kraja prve četvrtine. Mladost se jako odljepila. Mladost se jako odljepila i sada Jadran Herceg Novi će biti na mukama stići ovaj rezultat. U prvoj četvrtini 6-1. Kovačić. Sekulić. Dobro zaustavljen u prvoj četvrtini od strane obrane Mladosti. Sarić, šut i Marcelić brani. Obrana Marcelića. Živković kod lopte. Luka Lončar na netipičnoj za njega poziciji. Pavičić na centarskoj poziciji. Izgubljena lopta Mladosti. Jadran u napadu. Sarić. Sarić vodi loptu. Sekulić. Sekulić. Šut iz faula. Marcelić. Marcelić je to zaustavio. Šut iz faula, međutim nedovoljno precizan. Lopta je išla vrlo blizu Marceliću i on je to lakoćom obranio. Kristijan Milaković, lopta do Luke Lončara i Peterac. Peterac. Nikola Giga je skrivio Peterac, Jadran Herceg Novog, broj 11. Kristijan Milaković će izvesti taj peterac kroz glavu, po sredini gola, kroz glavu Kristijan Milaković iz peterca povisio je na 7-1. 40 sekundi do kraja. Vladimir Gojković traži timeout da bi svojim igračima, barem u ovom zadnjem napadu prve četvrtine, ukazao na pogreške kojih je bilo na njihovu žalost dosta. I u obrani i u napadu.
novom 6 na 6, znači jednaki broj igrača u bazenu. Kovačić, Sekulić i Kovačić. Sekulić, Kovačić, vanjski igrač Jadrana su davaju lopta na 2 metra, pokušaj s dva centra Jadrana i donio je ploda. Isključenje, igrač više za Jadran. 23 sekunde, taman koliko ima, Jadran ima igrača više, toliko i do kraja četvrtine. Sekulić na krilo, Pješevac, dijagonala, šut, ali neuspješan. Marcelić je to branio. Lopta je za Mladost, za Ivana Živkovića, 10 sekundi do kraja prve četvrtine. Ne žuri se Mladosti. U ovoj četvrtini svoje su napravili, vjerujem da je trener Kobeščak više nego zadovoljan sa trenutnim rezultatom koji na kraju prve četvrtine glasi 7-1 za Mladost. Dragi prijatelji vaterpola, čeka se početak druge četvrtine 10. kola Jadranske vaterpolo lige između Mladosti iz Zagreba i Jadrana iz Herceg Novog. Rezultat nakon prvih 8 minuta igre je 7-1 za Mladost. Jadran Herceg Novi će morati puno toga promijeniti u igri, želili se primaknuti Mladosti i želili ostvariti povoljniji rezultat. S druge strane, Mladost je, vjerujem, ispunila sve zahtjeve trenera Kobeščaka u prvoj četvrtini. Plivaju po loptu Mladost Luka Bukić i ukropina za Jadran Herceg Novi. I drugi puta je mladostaš Bukić brži od igrača iz Jadrana. Mladost je u napadu. Bukićević. Lopta za Jadran iz Herceg Novog. Ukropina. Ukropina. Vraćena lopta na srednjeg vanjskog do Ukropine. Moskov. Moskov. Šut pokraj gola. Šut pokraj gola. Mladost kreće u napad. Kristijan Milaković vodi loptu. Visok pressing ekipe Jadrana. Lopta ne može doći do centra. Ante Vukičević kod lopte. Ivan Živković. I izgubljena lopta Ivana Milakovića. Jadran kreće u napad.
Baničević s loptom. Baničević s loptom, ići će na šut i pogodak. Zgoditak je postigao Baničević Bojan i smanjio rezultat na 7-2 za Mladost. Nakon minute i pol utakmice u drugoj četvrtini. Vidjet ćemo da li je ovo znak da se igra Jadrana malo stabilizirala. Vukičević, Mladost je u napadu. Loptu je imao Kristijan Milaković, dodao Duje Živkovića. Vukičević, Živković. Pokušaj da se u sredini doda lopta do Lončara, ne uspio pokušaj. Jadran Herceg Novi je u napadu. Baničević s loptom. Ukropina. Lopta do Pješivca. Okrenuo se sa centarske pozicije. Dobro puknuo, ali Marcelić je to, na to bio spreman. Obranio loptu u korner. Korner za Jadran. Sarić. Sekulić. Mladost igra pressing u obrani. Proplivavanje Sarića. Dobio je loptu na ruku, ali mladostaši su otklonili opasnost svoj gol i sada isključenje igrača broj 14 u Kropine. Mladost ima igrača više. Živković, Kristijan Milaković, Bukić. Klasična formacija Mladosti 4-2. Sada se Živković izvlači na vanjsku poziciju u 3-3. Udarac u bliži kut vratnica. Jadran se obranio i kreće u napad. Budući da nije bilo golova u zadnje vrijeme, trener Gojković igrače mijenja kroz kućicu, tako da su trenutno jadranaši u napadu s igrače manje. Sarić kod lopte. Sekulić, to će morat biti šut iz vanjske pozicije. Marcelić je spreman. Sekulić neuspješno. Još jedan time out. Prvi u drugoj četvrtini, pozvao ga je trener Kobeščak. 4,5 minute do kraja druge četvrtine. Nastavljena je utakmica napadom Mladosti. Martinić, Kristijan Milaković, Ivan Milaković. Borba na centarskoj poziciji između Lončara i Kovačića. I kontrafaul Lončara. Kontrafaul, faul u napadu. Lopta je za Jadran. Točno na polovici druge četvrtine. Kovačić. Zaoštrila se malo igra između Lončara i Kovačića.
i isključenje. Milaković, Kristijan isključen, Jadran ima igrača više. Kovačić, Sarić, na šut i gol. Gol je dao broj 3 Popadić. Marcelić je obranio loptu, ali se ona odbila, što ćete sada vidjeti na usporenoj snimci, od Kristijana Milakovića i vratila se u mrežu. Jadran je smanjio rezultat na 7-3. U ovoj četvrtini puno bolja igra Novljana. Čvršći su u obrani, konkretniji u napadu i to rezultira sa dva zgoditka koje su dali, a nisu primili niti jedan. Pavičić do Martinića. Martinić. Ivan Živković. Ante Vukičević. Martinić. Vukičević. Martinić, Bukić. Lopta kruži okolo. 3 su sekunde do kraja napada. Šut i opet Ante Vukičević opet zgoditak u bliži kut. Rezultat je 8-3 za Mladost. Ante Vukičević. Vidović. Sekulić. Kovačić. Kovačić. Šut izvana. Gol. Kovačić. Njegov drugi zgoditak. 8-4. 8-4 za Mladost. Izmjene u oba dvije momčadi. Kod Mladosti na centarskoj poziciji odmara se Luka Lončar, a ušao je Bruno Josipović. Dribling Pavičića na centru. Vukičević kod lopte i bit će isključenje za Mladost. Da, Mladost ima igrača više. Isključen je igrač s brojem 5 Vidović. Ponovo igrač više za Mladost. Živković, Vukićev, Živković. Lijep udarac i blok igrača s brojem 3 Popadića. Još je uvijek lopta za Mladost. Pokušaj dodavanja Ivana Živkovića za Pavičića, neuspješan. Jadran Herceg Novi se obranio s igračem manje. Puno bolja igra Novljana u ovoj četvrtini. Latinović kod lopte. Sarić. Sarić. Od okvira gola lopta u gol out. Neuspio napad Jadrana. Mladost kreće u kontru. Pavičić. Bukić. Daleko su igrači Mladosti od gola Kandića. Martinić, udarac, Kandić to lagano obranio. U ovom trenutku trener Vladimir Gojković pozvao je time out.
Nakon time-outa minutu do kraja druge četvrtine nastavlja se utakmica, lopta je za Jadran iz Herceg Novog. Trenutni rezultat je 8-4 za Mladost. Kovačić. Jadran trenutno igra sa dva igrača na centarskoj poziciji. Lopta dolazi do jednog njih. Šrauba, Sarića, gol. Lijep gol Sarića. Šrauba, golman to teško brani jer ne vidi loptu dok ne izbaci igrač iz ruke i 8-5 za Mladost. Pedeset sekundi do poluvremena. Mladost kreće u napad. Martinić. Milaković. Duje Živković. Kristijan Milaković. Duje Živković. Martinić i Luka Lončar je zaradio isključenje igrača Latinovića s brojem 9. Druga osobna greška Latinovića. Igrač više, Duje Živković. Duje Živković preko bloka Popadića zabija gol. Mladost vodi 9-5. Sami je kraj druge četvrtine. Jadran ima još 12 sekundi da pokuša nekakvim brzim napadom smanjiti vodstvo Mladosti. Lopta je kod Kovačića. Sekulić ide na šut iz daljine pokraj gola. 3 sekunde do kraja. To će završiti prvo poluvrijeme rezultatom 9-5 za Mladost. Bukić udarac. Ali predaleko je bilo. Na kraju prvog poluvremena Mladost vodi 9-5. Gledate utakmicu 10. kola Triglav Jadranske vaterpolo lige između Mladosti i Jadrana iz Herceg Novog. Evo u pauzi između druge i treće četvrtine na poluvremenu pogledajte nastup sinhro plivačica iz Mladosti.
Evo, dragi prijatelji vaterpola, imali ste priliku pogledati nastup sinhro plivačica mladosti. Nadam se da ste uživali, pustio sam vas da u miru to gledate, nisam htio ništa kvariti svojim komentarima. Na vašim monitorima trenutno su legende vaterpola mladosti, Bonačić, Šimen Zlatko, Perica Bukić, Boško Lozica, koji sa zanimanjem prate ovu utakmicu. Rezime prvog poluvremena je da je mladost krenula izvrsno, povela sa 7-1 u prvoj četvrtini, Jadran je izgledao dosta loše u drugoj četvrtini, malo su se stvari promijenile, Jadran je stabilizirao svoju igru, zabio 4 gola, primio samo 2 i sada je trenutni rezultat 9-5. Utakmica je još uvijek otvorena. Očekujemo početak treće četvrtine. Za mladost će plivati Luka Bukić po loptu, a za Jadran iz Herceg Novog mladi 15-godišnji Ukropina. Luka Bukić uvjerljivo po treći put osvaja loptu za mladost. Početni napad mladosti. Martinić. Bukić. Jadran je u presingu, opet kreće s presingom, Kristijan Milaković, Duje Živković, Martinić, Živković, Milaković, krasan gol Kristijana. Kristijan Milaković opravdava to što je najbolji strelac sa 24 postignuta gola do ove utakmice. Najbolji strelac Triglav Jadranskoj vaterpolo ligi za mladost. Jadran u napadu. Ukropina. Kovačić. Mladost također igra pressing. Presječena lopta Kristijana Milakovića, ukradena lopta, mladost kreće u napad. Živković na desnoj strani nalazi Kristijana Milakovića. Živković. Ivan Milaković, Živković. Šut. Još jedan lijepi gol mladosti. 11-5. Duje Živković, dijagonala u same rašlje. Evo, vanjski igrači su lijepo raširili obranu Jadrana, vanjski igrači mladosti i Duje Živković je zabio krasan gol. Ne ide Kandiću večeras, golmanu Jadrana, Gojković to vidi i mijenja ga. Na golu je Popović. Mladi 18-godišnji golman Jadrana iz Herceg Novog. Imaće priliku u 6,5 minuta treće četvrtine i cijelu četvrtu četvrtinu pokazati što zna. Ukropina. Moskov. Ukropina. Moskov. Mladost je povučena, blokiraju vanjski igrači šut. Igraju povučeno. Udarac. I ostao je samo jedan mali dio gola koji nije izblokiran. Na tom mjestu je bio Marcelić i nije igrač broj 7, nije uspio zabiti gol Baničević. Bukić. Bukić. Milaković. Duje Živković. Milaković. Udarac iz daljine, izgoditak. Kristijan Milaković zabija gol za 12-5 za mladost. Opet mladost pojačava tempo. Sada su sa par napada uspješno realiziranih pobjegli Jadranu na 7 golova razlike.
Vidjet ćemo ima li Jadran snage još u ovoj četvrtini se primaknuti mladosti ili će mladost u trećoj četvrtini praktički riješiti ovu utakmicu. Napominjem da se radi o susretu dvije momčadi iz vrha Jadranske vaterpolo lige koje do ove utakmice su oba dvije momčadi imali po 21 osvojeni bod. Mladost je u napadu. Nije uspio šut Kovačevića. Mladost se obranila i kreće u napad. Bukić. Živković i obrana Popovića. Popović brani. Lopta se odbila u korner i novi je napad za mladost. Novi 30 sekundi mladost ima za organizaciju svog napada. Živković, Milaković, Bukić. Na 2 metra je Gagulić na centarskoj poziciji. Hoće li lopta doći do njega? Čuva ga sa brojem 9 Latinović. Lopta kruži okolo. Dolazi na 2 metra Gagulić, ali Latinović mu lijepo skida loptu. Obranio se Jadran i kreću protunapad. Evo lopte za Ukropinu. Sam je na toj poziciji, hoće ići šut, hoće, dijagonala, Marcelić ga čeka. Marcelić čeka dijagonalu i lagano mu je obranio. Ali je novi napad za Jadran. Na polovici smo treće četvrtine. Isključenje. Štampalija, sudac iz tribunja, isključio jednog igrača mladosti. Sa brojem 8 Kristijana Milakovića, a trener Gojković, trener Jadrana, traži time out. Jer shvaća da mu je ovo možda i zadnja prilika da s goditkom se pokušaju primaknuti mladosti i ugroziti pobjedu koja za sada izgleda vrlo izvjesna. Četvrtine, napad je za Jadran iz Herceg Novog, igrač više ima Jadran. Rezultat je 12-5 za mladost. Kovačić, Željko. Blok, udarac, blok Ante Vukićevića. Mladost je kompletna i kreće u napad kompletna. Živković. Milaković. Živković. Na srednjem vanjskom. Milaković. Parabola i obrana Popovića. Sekulić. Nismo ga večeras puno vidjeli. Možda čuva snagu za utakmicu Crne Gore i Italije u svjetskoj ligi koja je uskoro na programu, znači utorak 10.12. Sekulić je pozvan u crnogorsku reprezentaciju. Isto kao što su kod mladosti pozvani šestorica igrača za utakmicu 10.12. koju Hrvatska na ovom istom plivalištu igra protiv Grčke. Reprezentativci mladosti su Marcelić, Luka Bukić, Ivan Milaković, Luka Lončar, Duje Živković i Ante Vukićević. 6 igrača će nastupiti za Hrvatsku vaterpolo reprezentaciju.
koju vodi Ivica Tucak. A Ivica Tucak ima poveznicu sa Jadranom iz Herceg Novog, jer je od 2010. do 2012. dvije godine vodio kao trener Novljane i sa njima osvojio gotovo sve što se moglo osvojiti. Osvojio je dva puta ovu Jadransku vaterpolo ligu, dva prvenstva Crne Gore i kup Crne Gore. Praktički hrvatski izbornik je svoju ozbiljnu seniorsku trenersku karijeru i započeo u Jadranu iz Herceg Novog. Nastavak utakmice Živković. Još jedna obrana Popovića, lopta je za Luku Bukića. Martinić je ostao bez kapice. Vukičević. Martinić i Vukičević su dosta daleko od gola, ali trener Kobešak viče da ima vremena, znači da ne žure s napadom. Nemaju se kud žurit kad je onako vode 12-5. Martinić. Vukičević daleko na 2 metra Gagulića i isključenje. Gojković se buni, ali igrač broj 7, Baničević, je išao ipak preko glave Gagulića. To u vaterpolu nije dozvoljeno. Sudac Napalija ga izbacio van na 20 sekundi. Martinić, Bukić, Martinić, Živković, udarac Vukičevića. Okvir gola, lopta se odbija u aut i ona pripada Jadranu iz Herceg Novog. 12-5 je rezultat trenutni. Malo manje od 2 minute do kraja treće četvrtine. I obrana nakon, to je bio sa brojem 6, Moskov, udarac iz blizine. Marcelić je pomalo i sretno glavom obranio. Mladost drži 7 razlike, prednost koja je komotna za kraj, za zadnju četvrtinu, da pobjede ovu utakmicu. Jadran je opet malo posustao. Imam osjećaj da su najbolje što su imali dali u drugoj četvrtini. Vidjet ćemo jesam li bio u pravu u nastavku utakmice. Vidović. Sekulić. Sekulić pokušava se osloboditi Bukića, daje loptu Vidoviću. Popadić. Parabola i krasan gol. Krasan gol. U jednom trenutku sam malo zastao, mislio sam da će to Marcelić obraniti. Međutim, parabola Vlade Popadića za 12-6, rezultat 35 sekundi do kraja treće četvrtine. Mladost vodi 12-6. Ovaj trenutni prekid je bio zbog toga što je Martinić, kad je ostao bez kapice, sada išao potražiti svoju kapicu, našao je i broj 5 je opet na njegovoj glavi. Može se nastaviti utakmica. Pavičić. Mladost u sastavu trenutno Pavičić, Vukičević, Ivan Živković, na 2 metra Josipović, Martinić i Bukić. Isključenje. Sudac Franulović je isključio igrača s brojem 5, Vidovića. Mladost ima igrača više, 17 sekundi do kraja treće četvrtine. Bukić dijagonala, Popović brani. Jadran se obranio, kreće u napad, ali ostalo je samo 5 sekundi. Šut će biti iz daljine i lak posao za Marcelića. Lak posao za Marcelića, kraj je treće četvrtine, trenutni rezultat je 12-6.
Još je minuta do početka četvrte četvrtine 10. kola Jadranske vaterpolo lige između Mladosti i Jadrana iz Herceg Novog. Evo, dobili smo i malo statistike. Šut, ukupni šut na ovoj utakmici Mladost visokih 60%. Precizni su bili 12 od 20. Za Jadran iz Herceg Novog se to ne može reći. 6 od 23, 26% nije neki postotak kojim se napadači mogu baš podići. Inače, dok čekamo početak četvrte četvrtine ove utakmice, malo bi se osvrnuo na raspored ovih dviju momčadi do kraja godine. Pred jednima i pred drugima je kup. Evo, za, možda da kažem prvo za Jadran iz Herceg Novog, kojeg očekuju dvije kup utakmice s Budvom 12. i 14. 12. ovog mjeseca. Nakon toga idu u Napulj igrati Eurocup protiv Aqua Chiare. Rezultat iz prve utakmice je bio 6-11, tako da taj put nije sportski reći put bez nade, ali svakako sa vrlo malim šansama da se plasiraju u iduće kolo Eurocupa. I na kraju finale kupa, ukoliko Jadran iz Herceg Novog dođe, se igra 21. i 23. 12. Što se Mladosti tiče, Mladost pred sobom ima za tjedan dana utakmicu kupa koju ćete moći isto gledati preko Furki Sporta protiv Šibenika, to je četvrtfinale Hrvatskog kupa. Zatim gostuju Mladostaši kod Primorca u Kotoru u drugoj četvrtfinalnoj utakmici Eurokupa. Prvu su riješili u svoju korist 14-4, 10 razlike idu braniti u Kotor. Opet po nekakvim pokazateljima 10 golova u Kotoru bi trebalo biti dovoljno da se Mladost plasira u polufinale Eurokupa. I ukoliko budu uspješni u četvrtfinalu Hrvatskog kupa, 20. i 21. 12. je finale kupa Hrvatske. Evo, u međuvremenu se nastavlja utakmica. Martinić kod lopte, udarac kroz glavu i Mladost vodi 13-6. Marko Martinić, to je njegov prvi gol večeras. Malo da bacim pogled na igrače koji imaju dvije osobne, to su kod Mladosti broj 8 i broj 6, znači Živković i Milaković Kristijan, a kod Novljana to je broj 5 Vidović i broj 9 Latinović. U međuvremenu pokušaj Jadrana da sa centra zabiju gol nisu uspjeli, opet je to obranio Marcelić. Lončar prebacio je za Bukića. Martinić i presječena lopta. Popadić je presjekao ovu loptu Martinića koju je pokušao dodati do Duje Živkovića. Jadran kreće u napad. Ova je utakmica ipak puno izvjesnija od one koju su ove iste momčadi odigrali na ovom plivalištu prije mjesec i pol dana, kada je Mladost dobila sa 9-6 u sklopu kvalifikacijskih utakmica u Eurokupu. Ivan Capan je izblokirao udarac Moskova. Ostaje 13-6 za Mladost, 5,5 minuta do kraja utakmice. Lopta za Capana. Milaković. Martinić. Capan. Udarac, ali prije tog udarca sudac Franulović isključio je igrača broja 9, to je Latinović, to je njegov treći faul
njega se više neće vidjeti u ovoj utakmici u bazenu. Mladost ima igrača više. Bukić, obrana Popovića. Nije iskorišten igrač više. Jadran kreće u napad. Baničević. Baničević, čuva ga Lončar. Ići će na šut, viću mu s klupe da pukne. Pokušao je, Marcić obrani, opet se lopta odbila do Baničevića i sada je to novi napad. 30 sekundi novih za napad Jadrana. Isključenje igrača s brojem 5 Martinića. Jadran ima igrača više. Giga Moskov, Popadić, udraz dijagonala, zgoditak za Jadran, postigao je igrač brojem 3 Popadić, 13-7. Točno su 4 minute do kraja ove četvrtine i ujedno i utakmice. Mladost ima prednost od 6 goditaka. Teško, praktički nemoguće nadoknadivu prednost ima Mladost za ovu utakmicu i ako bi se desila pobjeda, što je vrlo izvjesno, Mladost bi vrlo vjerojatno izbila na treće mjesto Jadranske vaterpolo lige. Martinić, Kristijan Milaković, Martinić, presječena lopta Martiniću, Sekulić je to presjekao, svoju loptu za Jadran. Sekulić. Šraub, krasno. Giga Šraubom zabija krasan gol golmanu kroz glavu, smanjuje na 13-8, malo više od 3 minute do kraja utakmice. 13-8 za Mladost. Ovo je faza utakmice kad igrači svjesni da je rezultat, odnosno pobjednik manje više odlučen, su opušteni i onda se ovakvi potezi mogu vidjeti. To je bilo baš lijepo za gledati. Pavičić. Martinić. Kristijan Milaković. Ivan Živković na desnom krilu. Kristijan Milaković na 2 metra. Bruno Josipović se okrenuo, puknuo se jedno 5 metara. Golman Popović je obranio. I sada ono što se dešava često u vaterpolu, Josipović je isključen. A trener Gojković zove time-out za Jadran iz Herceg Novog. Evo dok očekujemo nastavak zadnjih 2,5 minuta ove utakmice za vrijeme time-outa, da ponovimo, za 3 dana ljubitelje vaterpola u Hrvatskoj, u Zagrebu i u Crnoj Gori očekuju nastupi naših reprezentacija u svjetskoj ligi. Hrvatska igra u Zagrebu utakmicu protiv Grčke, a Crna Gora
utakmicu drugog kola u Kotoru protiv Italije. Jadran Herceg Novi u napadu, ima igrača više. Kovačić, Sarić, Sarić zgoditak. Rezultat je 13-9. 2,5 minute do kraja ove utakmice. Mladost je malo popustila u zadnjih par minuta, ali do kraja nije ostalo puno. Tako da prednost od 13-9 bi im trebala biti dovoljno. Živković. Isključenje. Luka Lončar je zaradio isključenje Kovačića. Njegovo drugo isključenje, znači nije u opasnosti da može nastaviti utakmicu nakon što mu protekne 20 sekundi kazne. Mladost ima igrača više. Bukić, Milaković, Luka Lončar i gol. Lijepo se Luka dignuo. Kristijan Milaković mu je dodao loptu. I nekako je najpoštenije da igrač koji je izborio isključenje i sam realizira igrača više i dovede Mladost u vodstvo 14-9. Jadran je u napadu, nešto manje od 2 minute do kraja utakmice. Pressing Mladosti. Popadi s loptom. Gleda nekog igrača slobodnog, nikomu se nije baš otkrivo. Ipak, lopta je došla do Vidovića. Kovačić pred gol Mladosti. Popadić je izgubio loptu. Pala mu je na ruku, ali nije mogao s njom ništa, izgubio. Sudac Franulović kaže da je igrač Duje Živković, igrač Mladosti, podronjavao. I dosudio je kontra faul u napadu i loptu dodijelio Jadranu iz Herceg Novog. Sekulić. Vidović. Vidović. Ušli smo u zadnju minutu utakmice. Lopta na centar. Kristijan Milaković isključenje. Igrač više za Jadran iz Herceg Novog. Isključenje je zaradio Željko Kovačić, kapetan. Inače, svoju karijeru je počeo u splitskom Mornaru. Giga, Pješivac nije uspio zabiti gol. Pješivac je pogodio okvir gola i ostaje rezultat 14-9. Ivan Živković vuče loptu po desnoj strani za Mladost. Živković. Ivan Milaković. 5 sekundi do kraja Martinić, 5 sekundi do kraja napada, Duje Živković i obrana Popovića. Još je 10 sekundi do kraja ove utakmice. Znači možemo polako priču privoditi kraju. Što se tiče ove utakmice, tu je sve jasno. Mladost će pobijediti rezultatom 14-9, osvojiti svoj 24. bod u Jadranskoj ligi. Jadran iz Herceg Novog nije se pokazao u vrhunskom izdanju, nešto lošiji nego prije mjeseca i po dana u Eurokupu. Ostaju na 21 bod, ali i dalje su jedni od važnih kandidata za Final Four Jadranske vaterpolo lige. Dragi prijatelji vaterpola, nadam se da vam je ovaj naš prijenos bio zanimljiv. Lijepo vas pozdravljam i želim vam laku noć sa plivališta Mladosti na Savi.